Poštovanje, ja sam Marijan iz Autozubak poslovnice Sesvete. Ovdje vam predstavljamo vozilo Nissan Micra 1.0 IGT Business, 68 kW, 92 konjske snage, benzinski motor, 2020. godina proizvodnje, sa prijeđenih 54.800 km. Sprijeda imamo halogena svjetla s dvostrukom optikom i LED dnevnim svjetlima. Kotači su 16 solni, čelični sa ukrasnim pokrovima i ljetnim gumama. Boja je biserno bijela metalik, karoserija sa 5 vrata, stražnja lijeva vrata, blago oštećenje boje, mala ugrebotinica. Električni podizači su samo za prednja stakla. Multifunkcionalni volan, mehanički mjenjač 5 brzinski. Središnji naslon za ruku. Stražna stakla se spuštaju mehanički na ručicu. Ima stražnje parkirne senzore i stražnju parkirnu kameru. Prostor u prtljažniku, set za popravak gume. Stanje vanjštine karoserije je iznimno očuvano i dodatnih daljnjih oštećenja nema. Za više informacija o ovom vozilu slobodno se obratite u bilo koji Autozubak prodajni centar ili pozivom na besplatni broj telefona 0800 543 32.